Navršilo se 16 godina od odlaska Ivice Račana, rekao bih velikana hrvatske politike, čovjeka koji je dva puta vodio demokratizaciju Hrvatske. Prvi put 1990. godine kada smo stvarali demokratski višestranački sustav, a onda i 2000. godine kada je Hrvatska morala proći kroz period stvarne, prave, potpune demokratizacije i uvođenja parlamentarizma kojeg imamo i danas. Ivica Račan ostavio dubok trag ne samo u SDP-u, nego u čitavoj Hrvatskoj i zato ga se danas sa ponosom sjećamo.